Ja sam Antonio Grubić, učenik strojarske tehničke škole Fausta Vrančića. Radio sam projekt XY Grave i pomoću inspiracije iz FabLaba. Znači, projekt je nastao, sakupljali smo se u školi, skupljali smo ideje svakakve s interneta i eto, dijelili smo svak svoje mišljenje i nastao je. Nakon prisustva na par radionica koje su oni održavali i njihovih ideja koje su donekle izgledale očekivajuće, pristupili smo pomoći izradi tih dijelova. Ja smatram da takve radionice potiču na rad općenito. Izrada ovih dijelova pomoću 3D printera isto je oduševila. Praktički je moguće sve izvesti. Dijelovi su pomoću FabLaba radili na njihovom 3D printeru.